dragi naši čitatelji, današnja preporuka iz područja beletristike je knjiga Taurus Božice Dragaš. Božica Dragaš rođena je u Požegi 1967. godine, na Filozofskom fakultetu u Zagrebu diplomirala je kroatistiku i južnoslavenske filologije, a potom i bibliotekarstvo i danas radi kao knjižničar u knjižnicama grada Zagreba. Ona je i u svojoj ranoj mladosti pisala, za to je dobivala nagrade, nekoliko puta je nagrađena, ali zapravo počela je ozbiljnije pisati u svojim 40. godinama. Nekoliko priča objavljeno je u zbornicima, 2014. godine dobila je nagradu na natječaju za kratku priču književnog kruga Karlovac, a 2015. godine u nakladi Algoritma objavljeno je roman Između koljena. Dakle, živi i radi i stvara u Zagrebu. Ovo je njezin drugi roman koji je izdan 2017. godine od strane Henakoma i to je roman koji govori o gospođi Sofiji koja je ušla u svoje 50. godine i koja odjednom shvaća zapravo da je previše truda, vremena, zdravlja uložila u svoju obitelj, a da je to nije vraćeno onako kako je trebalo biti vraćeno. Stoga ostavlja svog bolesnog supruga, odlazi u podstanare, ne slaže se više sa svojom trudnom kćerkom koja to jako predbacuje. Od obitelji ima još oca, ali otac živi jedan svoj život i zaljubljen u jednu nepoznatu plavušu sa kojom još uvijek Sofija nema nikakav kontakt i ikakva saznanja. Sofija se počinje na internetu dopisivati sa tri muškarca da bi našla zapravo onoga u kojega će se zaljubiti. U toj potrazi zapravo nailazi na brojne spoznaje, razmišlja puno o životu, a inače radi za pogrebnika, u samom romanu to i jest jedan lik koji se naziva pogrebnik, koji zapravo sa svojim nekim aluzijama izjava i navodi na to da dublje počne razmišljati o svom životu. U međuvremenu isto tako događa se smrt najbolje prijateljice, za drugu je također zabrinuta i jednostavno ostaje najviše utjehe u tom dopisivanju sa klikom, arhitramom i Taurusom. I bez obzira što je ona u već nekim 50. godinama zapravo pokušava uhvatiti neki drugi smisao života. Što reći o samom romanu, možda bi se moglo reći da je popraćen crnim humorom, ali svakako nije plitak i mislim da je Božica Dragaš zapravo uspjela na neki način dopriti do srži čitatelja i navesti nas da i sami razmišljamo o svrsi života i zapravo ako je smrt doista kraj, koja je naša uloga u životu i da li ćemo u tom životu ostati zaista nekakvi prolaznici ili da li ćemo od dvije mogućnosti izabrati mogućnost da se u životu igramo ili da cijeli život samo zdvajamo. Evo, ukoliko ste i vi u toj dilemi, možete slobodno posuditi pročitati ovu jako zanimljivu knjigu. Potaknuta nedavnim gostovanjem književnice Sanje Lovrančić na Odjelu za djecu i mladež, odlučila sam danas preporučiti jedan od njezinih romana za djecu, a to je roman Godina bez zeca. Sanja Lovrančić piše i za djecu i za odrasle, piše pjesme, priče i romane, radiodramske tekstove različitih žanrova, a bavi se i prevoditeljskim radom, prevodi književne tekstove sa tri strana jezika, engleskog, francuskog i njemačkog. Za svoj književni i prevoditeljski rad dobila je i nekoliko nagrada. To je nagrada Hrvatskog radija za radio igru za djecu, za tekst Možda sam hodao u snu, nagrada Asi Teža za dramski tekst namijenjen mladima, za tekst bajke Bajka o Sigismundi i Krpimiru, zatim nagrada Grigor Vitez za knjigu Četiri strašna fufoždera i jedan mali fufić i uvrštena je, zahvaljujući prijevodu knjige Konj i njegov dječak, na časnu listu IBB-a. Sanja Lovrančić, mogli bismo reći, je spisateljica koja je vrlo samozatajna, o njoj nećemo čitati nikakve bombastične članke u dnevnom tisku ili u bilo kojoj publikaciji,
ali je vrlo svestrana i piše jako puno, a moram priznati, za djecu piše sjajne priče koje su pretvorene u slikovnice, ima ih više, a napisala evo i nekoliko romana za djecu i mlada. Između njih je jedan i ovaj koji ja danas preporučujem, to je Godina bez zeca. Roman nije nov, objavljen je prije čak 14 godina, ali tematika ovog romana je suvremena, kao što je bila i u vrijeme kad je objavljen. Naime, radi se o dječaku koji je upravo završio 6. razred i sprema se za početak 7. razreda, zapravo tako započinje cijela priča, i pratimo zbivanja u njegovu svakodnevnom životu vezano uz školu. Naime, taj dječak ima izvan školske aktivnosti, bavi se i sportom i tomačevanjem, a ide u glazbenu školu i svira violončelo. Znači, a u njegovoj školi, isto tako je važno reći, koju je odabrao zajedno sa svojim roditeljima, uči se i grčki i latinski. Tako da je on zapravo u ambijentu škole gotovo 8 sati svaki dan, jer ima puno predmeta, još ima vremena i za izvanškolske aktivnosti, ali isto tako ima vremena i družiti se sa prijateljima. Ima starijeg brata koji je već srednjoškolac, koji mu je svojevrstan uzor. U romanu se ne događa ništa dramatično, ništa oko čega bi se posebno trebala zaplesti ili rasplesti radnja. Mislim da je stoga i roman naslovljen Godina bez zeca, zato što kad pročitate naslov pomislite tko zna što se skriva iza toga, ali radi se doista o jednom zecu koji se izgubio. Pratimo znači radnju retrogradno, vraćamo se u prošlost prije godinu dana, znači kada su se vratili sa ljetovanja, nestao je njihov zec iz dvorišta jer su ostavili vrata otvorena, i oni smišljaju različite scenarije što se dogodilo s njim, a u stvari kroz pripovijest koja je na početku vezana uz gubitak zeca, mi zapravo pratimo sva događanja koja su se dogodila tijekom školske godine vezano uz školu, uz glazbenu školu, uz sportske treninge mačevanja, a isto tako i uz različite svađe roditelja i slično. Ono što treba reći, ovaj roman, iako govori o nekim ozbiljnim temama koje sam evo već nabrojala, ponavljam, nije opterećujući. Znači, to je jedno lagano štivo koje govori o životu jednog tinejdžera i o tome kako se on snalazi sam u tom svom životu. Treba spomenuti da je simpatično Sanja Lovrančić prikazala njegova razmišljanja o roditeljima, njegova razmišljanja o školi i o tome kako je svijet odraslih ponekad pun apsurda, kao na primjer ovo jedna zgodna sitnica. Znači, on u 7. razredu ponovno po 7. put piše sastavak na temu proljeće. Isto tako spominje se to kako njegova razrednica roditelje i same učenike uvjerava kako ocjene nisu toliko bitne, znači nije važno ako neko dobije 3 ili 4, ne moraju svi biti odlikaši, a s druge strane pri upisu u srednju školu od njih se očekuje da imaju odlične ocjene. Naravno da to djeca te dobi teško da mogu razumjeti. Znači, te razne suprotnosti i apsurdi s kojima se mora susretati mlada osoba prikazane su kroz viđenje jednog dječaka koji je oštrouman, duhovit i jezičav, uvijek ima komentar na sve, ali je iskren, otvoren i nimalo pokvaren kao što su to neki odrasli. Ono što je zanimljivost ove knjige je to da ju je ilustrirao 14-godišnji sin spisateljičin Adrian, i kao što je ona negdje spomenula, ja osobno smatram da su ilustracije vrlo simpatične, originalne i sjajno ilustriraju ono o čemu se u knjizi govori,
A kaže autorica, negdje je napomenula da je upravo Adrian koji ilustrira ovu knjigu iz likovne kulture uvijek imao ocjenu vrlo dobar. Današnja preporuka iz područja publicistike, knjiga je Utopija za realiste, autora Rutgera Bregmana. 29-godišnji nizozemski novinar Rutger Bregman jedan je od najistaknutijih mladih europskih mislioca na području ekonomije, povijesti i filozofije. Ovaj njegovi prošlogodišnji hit, u kojoj piše o važnosti sanjanja velikih snova za današnje društvo, nedavno je objavila naklada Ljevak. Inače, iako ima tek 29 godina, autoru je ovo četvrta knjiga i u kojoj nas vodi na putovanje kroz povijest ideje o kojoj se u centrima moći pa onda i na periferiji priča već desetljećima. Dakle, uvođenju univerzalnog temeljnog dohotka, dakle, o toj ideji se napokon prestaje razmišljati kao o utopiji. Ova knjiga nam na jedan vrlo svježi i uvjerljiv način izlaže argumente u prilog tvrdnji da je došlo vrijeme da se ideja uvođenja univerzalnog temeljnog dohotka iz utopije pretvori u realnost. Kao što se na pokusnoj bazi već i događa, i to u Finskoj, Danskoj, Kanadi, određenim saveznim državama SAD-a, a o njezinu se provođenju ozbiljno razmišlja i u Indiji, Škotskoj i mnogim drugim zemljama. Govoreći o ovoj knjizi kao o obveznom štivu za svakoga tko želi biti uključen u diskusiju o neposrednoj budućnosti našeg društva, utjecajni sociolog Zygmunt Bauman knjigu je upisao kao briljantnu, istinski prosvjetljujuću i izrazito čitku, jednu od rijetkih koje vas uspijevaju iznenaditi i dovesti u pitanje ono što ste mislili da znate. U ovoj knjizi autor nam predstavlja tri osnovna cilja, svjestan je da nijedan od njih nije moguće ostvariti preko noći i bez žestokog otpora onih koji žele održati status quo, ali tvrdi da se mora otvoriti određeni dijalog o njima kako bi se prozor mogućnosti počeo otvarati tako da ih u budućnosti jednom obuhvati. Te tri glavne ideje su ili cilja, dakle temeljni osobni dohodak, 15-satni radni tjedan i otvorene granice. Vjerujem da sve tri ideje, odnosno cilja, zaista zvuče vrlo utopistički. Sam autor nas podsjeća da su i neke druge vrlo bitne ideje u povijesti isto tako se činile utopističkima, ali eto, sve dok u jednom trenutku one to više nisu bile. Na vama su osobno da procijenite da li je utopija za realiste zaista utopija. Dođite i posudite svoj primjerak u vašoj knjižnici.